Ovo je Nina. Voljela je zimske šetnje šumom sa mamom. Jednog dana, dok je Nina gledala predivne snježne pahuljice, nije primijetila da je zalutala. Okrenula se, mama nije bila tu. Mama, pozvala je tiho. Sve oko nje bilo je prekriveno bijelim snijegom. Nina je bila izgubljena. Odjednom, Nina je začula duboki zvuk vgrub. Iza velikog stabla pojavio se ogroman smeđi medvjed. Nina je zastala. Srce joj je lupalo. Medvjed je bio tako veliki. Htjela je pobjeći, ali noge su joj bile kao ukopane. Medvjed ju je pogledao svojom velikim smeđim očima. Ali oni nisu bile strašne. Bile su nježne. Ne boj se, mala, rekao je medvjed nježno. Ja sam Bruno. Vidim da si se izgubila. Nina je bila iznenađena, medvjed koji govori. Bruno je polako prišao i pokazao na otiske u snijegu. Ovo su tvoji tragovi. Mogu ti pomoći naći put natrag. Nina je osjetila da Bruno, unatoč svojoj veličini, ima dobro srce. Bruno je poveo Ninu kroz snježnu šumu. Hodao je polako da Nina može pratiti. Pokazao joj je gdje je sigurno hodati. Pazi ovdje, klizavo je, upozoravao bi. Nina je hodala uz svog velikog prijatelja. Shvatila je da Bruno nije strašan. On je zaštitnik. Dok su hodali, Bruno joj je pričao o šumi i zimi. Znaš li, rekao je Bruno, mi medvjedi zimi spavamo dug san. Zove se hibernacija. Spremam se za to i Nina je bila fascinirana. Gdje spavaš, i upitala je. Bruno je pokazao na špilju. Tamo. Ali najprije moram pomoći maloj prijateljici naći put kući. Nina se nasmiješila. Bruno je odgađao svoj zimski san zbog nje. Nakon nekog vremena stigli su do ruba šume. Nina je ugledala nešto poznato ve svoju kuću. Moja kuća, uzviknula je sretno. Bruno je kimnuo. Vidiš, uvijek postoji put kući, samo ponekad trebamo pomoć da ga pronađemo. Nina je pogledala svog velikog prijatelja sa suzama zahvalnosti u očima. Hvala ti, Bruno, rekla je Nina i zagrlila medvjeđe veliku šapu. Ti si najbolji prijatelj. Bruno se nasmiješio. I ti si posebna, Nina. Bila si hrabra. Zapamti, ne sudi nikad po izgledu. Ponekad najveća dobrota dolazi u velikim paketima. Nina se nasmijala. Hoćeš li se vratiti u proljeće? Bruno je kimnuo. Naravno. Prijatelji se uvijek vrate. Nina je gledala kako Bruno polako odlazi prema šumi i svojoj špilji. Veliki medvjed je mahao jednom zadnji put prije nego što je nestao između stabala. Nina je trčala kući, u topli zagrljaj mami. Te večeri, dok je gledala snijeg kako pada, znala je pestekla je najboljeg prijatelja. Velikog, nježnog, mudrog prijatelja. I u proljeće, Bruno će se probuditi. Prijateljstvo ne spava zimi. Nina i Bruno naučili su nas važnu lekciju, nikad ne sudite po izgledu. Ponekad najveća dobrota i najnježnije srce dolaze u velikim paketima. Strah nas može držati dalje od novih prijatelja. Ali ako otvorimo svoje srce, možemo pronaći prijateljstvo na najneočekivanijim mjestima, pa čak i u zimskoj šumi sa velikim medvjedom.